Kirtana, my Padubhajna, my Kodhina, my Kodhoro Ksavyata, my Kodhoritaleva, my Kodhpasitaleva, Yelise Premudra, Yelise Chasna, Yelise Kvali Gostoyna, Yelise Moshna, Yelise Milostiva, Yelise Vierna, Odvedalo Prate, Priječo je mudrosti, Utroče naše radosti, Kraljice proroka, kraljice apostola, kraljice mučenika, kraljice priznavalaca, kraljice djeca, kraljice svih svetih, kraljice djeca i srčnog zaštita. Hvala.
našao tebi, Gospodine, na što dani prinos. Po zagovoru blažene djevice Marije na nebo uznesene, da splanti nam srce ognjem ljubavi, da uvijek težimo k tebi. Po Kristu, Gospodine, našem. Thank you.
Pomolimo se. Primili smo, Gospodine, spasonosna otajstva. Daj nam, molimo te, na zagovor blažene Djevice Marije na nebo uznesene, prispjeti k slavi uskrsnuća. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Evo zakaj par riječi, red je. Još jednom svim županima čestitam današnji patron. Prije svega, evo, u ime cijele župne zajednice, u ime svih koji su sudjelovali na ovom eukaristijskom slavlju, otca hvala da Nikoli na istim lijepim poticajnim i pozitivnim riječima, lijepoj propovjedi. Također zahvaljujem našem gardijanu Tamaru koji je učer propovjedom. Hvala ispovjednicima koji su kroz ove dane bili na raspolaganju za sakrament ispovjedi. Hvala svima koji su pomogli u organizaciji ovoga patrona, logistički poprilično zahtjevna stvar. Pa evo, hvala svima koji su svojim radom ili svojim noćnim prilogom pomogli u organizaciji. Pa velika hvala zboru, našim župnom, sestrom Helenom, našim premašima koji su tu bili stalno na raspolaganju, evo sinoć su animirali i klanjanje. Velika hvala sestri Lauri sa gospođom Marijom Turić. Sestra Laura s puno ljubavi i pažnje se trudi da cijeli ovaj prostor molteni bude i lijep i ukusan. Pa evo, vidite kako se nam tu potrudi da to sve bude lijepo. Hvala članovima kulturno-umjetničkog društva Napredak iz Uskoplja i naravno županima koji nosi narodne nošnje. Vrijedi napomenuti da su oni ti koji na pozitivan i lijep način čuvaju identitet bosanskih Hrvata, našu hrvatsku tradiciju. Uvijek vas je lijepo vidjeti, pa bilo bi dobro da se svi ostali ugledate. Ovako se čuva tradicija. Hvala vam još jednom što ste tu. Hvala i policijskoj stanici Gornji Vakuf Uskoplje, evo, koja se brine da cijeli ovaj prostor bude siguran za kretanje, da možemo se bezbrižno i fino kretati bez nekih velikih problema. Naravno, oni se brinu i za našu sigurnost. Na kraju najveća zahvala dragom Bogu, evo, koji nam je kroz svetkovinu, kroz patron dao tu milost da se sabiremo, evo, prije svega ovdje od oltara, a onda da se sabiremo i u svojim obiteljima. Možemo samo pomisliti da nam nema gospodine kad bi se ovako sabrao, kad bi se cijelo uskup ovako bi svoj na jednom mjestu. Ovom prilikom želim vam da, evo, kao što smo kao jedna velika zajednica, kao jedna obitelj sudjelovali oko stola riječi Božje i oko stola Eukaristije, da tako da to zajedništvo bude poput zajedništva, da zadržimo i u narodnom periodu, u narodnim danima kog se budemo družili. Nakon mise bit će blagoslov nadložnih predmeta koji ste kupili, pa svi oni koji su uzeli nešto neka dođu ovdje, pa ćemo to blagosloviti. Oni koji se nisu uspjeli pričestiti, bit će jedan svečani ucrti, pa možete doći da se pričestite. Što se tiče rasporeda, evo, u 11 sati započeli smo najsvečanije slavlje. Ja volim reći da je večeras u 6 sati najradosnije, jer unas našeg slavlja nije sa ovom mislom, nego večeras u 6 sati kad će biti blagoslov djece. Pa evo, ovo je velika svečanost, a večeras će biti najradosnija. Pa oni koji mogu slobodno doći, nema propovjedi, ali će biti puna crkva djece i to je nešto uistinu neopisivo. Thank you.
Ide na TV. Je se ovo tvoje? 90% je moje. Sve si radio sam? A, sve skoro sam. Sve skoro. Nisam sve, ali... Odakle si? Novi travnik. Presvjetog trojstva. Reci mi onaj, mu se možeš predstaviti za naš kanal? Nije. Nećeš? Mamuša iz ovog travnika. Mamuša, jel? Mamuša Ruda, je. E pa dobro, da se zna čije je ovo. Ja, može, tako. Televizija vaša, što se vidi? To je moj kanal na YouTube, Darko Durmo. Čuo sam ja. E. Eto je, daš. Vau, dobar znači. Dobar čas.